Još jednom dobar dan svima i hvala na odziv. Kao što dobro znate, MOST je zainteresiran za stvaranje antikorupcijske većine u Saboru prije nego se ode na nove izbore, a u međuvremenu bi se donijela nekolicina važnih zakona koja idu u korist građanima. Ono što bih odmah htio na početku istaknuti, neki spominju promjene pravila u izbornom zakonu, da ono što je točno, ovakav izborni zakon ide na ruku samo jednoj stranci. Ali u trenutku kada budemo raspravljali o promjenama u izbornom zakonu, naš stav je da ne smije biti revanšizma i da takav izborni zakon ne može ići na štetu nekoj stranci, bilo kojoj. Mi želimo pravednu, poštenu izbornu utakmicu. I kada se bude dodirivalo promjena u izbornom zakonu, kažet ćemo upravo to, poštenu, pravednu utakmicu za sve. Također, mi želimo, i to smo istaknuli pre nekoliko dana, promjenu nekolicine zakonskih prijedloga, a kada jedna od stvari koje ćemo danas predstaviti je ograničenje mandata manjinskih predstavnika, također formiranje ureda za nesrazmjer imovine, odnosno porijeklo imovine, usklađivanje mirovina sa troškovima života nastali zadnje dvije godine. Također želimo da se ograniči u skladu s realnim potrebama uvoz stranih radnika i želimo da se uvede univerzalni dječji doplatak za svu djecu u Hrvatskoj i to u iznosu minimalno 80 eura. To i niz drugih zakona. Čitam da je sklapanje ovakve antikorupcijske većine otežano izjavama nekih lokalnih čelnika, među ostalim zagrebačkog gradonačelnika. Pa ja ne mislim da bi njima štetilo donošenje dobrih zakona, može im samo donijeti dobro. Također ću posjetiti da je Domovinski pokret bio konkurencija MOST-u na zadnjim izborima. Mi smo se borili jedni protiv drugih za povjerenje birača. I ako bi itko trebao rigati vatru na Domovinski pokret, onda bi to trebao biti ja. Ali smatram da izlazak iz ovakve situacije za korist građanima, i to bez HDZ-a, jedina mogućnost da se to napravi je da se da mjesto predsjednika Sabora Domovinskom pokretu, odnosno Ivanu Penovi. Ja to činim opet. Znači, to je nešto što je realno i nešto što može omogućiti da se upravo dogodi ono što smo svi obećavali hrvatskim građanima. I MOST IDP, a to je većina bez HDZ-a i promjene u korist hrvatskih građana. Tek ja moram podsjetiti da u trenutku kada dobijete 10 mandata, a odbijate ići s lijevom i s desnicom, vi zapravo činite da HDZ vlada idućih 200 godina. Matematika je egzaktna znanost. Egzaktna, ne abstraktna. Jedan prijedlog na koji način bi se promjenom Ustava mogli ograničiti pravo zastupnika nacionalnih manjina da odlučuju o formiranju vlade i o donošenju državnog proračuna. Svjesni smo da, naročito u ovim, nakon ovih parlamentarnih izbora, da je proces formiranja vlade iznimno politiziran, naročito zbog sudjelovanja ili potencijalnog sudjelovanja zastupnika nacionalnih manjina u formiranju vlade i formiranju parlamentarne većine. Nikada do sada taj proces nije bio toliko problematiziran od određene političke opcije i upravo je ovo trenutak u kojem treba ozbiljno promisliti o drugačijem reguliranju statusa zastupnika nacionalnih manjina kako bi se zapravo u budućnosti izbjegla ova situacija koja sasvim sigurno i otežava iznimno proces formiranja vlade i mi zapravo ne znamo kada će do njega doći. Hrvatska nikad nije bila u takvoj situaciji. I drugo, što sama po sebi činjenica da zastupnici nacionalnih manjina čine taj presudni jezičac na vagi koji odlučuje o tome
kakva će biti, ko će činiti parlamentarnu većinu, nije dobra očito niti za zastupnike nacionalnih manjina. Prosječno, dakle, potrebno je 4 puta manje glasova, kod nekih zastupnika više ili manje. Dakle, u tom posebnom izbornom sustavu ne postoji jednako biračko pravo. Činjenica je da zbog toga se mogu formirati parlamentarne većine, kao što je to bilo u prošlom sazivu, koje počivaju na potpori manjine birača, a ne većine. U prošlom sazivu parlamentarnu većinu učinili su stranke i zastupnici koji su dobili potporu 200.000 birača manje nego stranke koje su bile u opoziciji. Govorim o formiranju vlade 2020. godine. To su razlozi zbog kojih i niz godina ustavnopravnici promišljaju rješenje da zastupnici manjina ne budu i nemaju pravo prema Ustavu odlučivati o formiranju vlade i o donošenju državnog proračuna. Ja bih osobno danas predložio im MOST-a prijedlog koji je bio aktualan 2014. godine, prije 10 godina, kada je formuliran jedan ustavni prijedlog o radnoj skupini tadašnjeg predsjednika Ive Josipovića u radu koje povjerenstva su sudjelovali profesori ustavnog prava sa svih pravnih fakulteta u Hrvatskoj. Uz niz pitanja o kojima je tada raspravljalo to povjerenstvo i u tom prijedlogu takozvanog Brijansko-Brijunskog ustava, navedeno je novo rješenje za zastupnike nacionalnih manjina. Po tom prijedlogu, kojeg sam i ja tada podržao, a i drugi profesori koji su sudjelovali u radu te skupine, ustavno rješenje bi bilo sljedeće. Zastupnici nacionalnih manjina ne bi imali pravo odlučivanja o formiranju vlade i o donošenju proračuna. Za uzvrat, zastupnici nacionalnih manjina kao grupacija imali bi pravo veta na sve zakone koji se odnose na prava nacionalnih manjina. Većina zastupnika nacionalnih manjina imala bi pravo na suspenzivni veto na tu vrstu zakona za koje su posebno zainteresirani i u tom slučaju veta zastupnika nacionalnih manjina, Hrvatski sabor bi takav veto mogao preglasati isključivo tročetvrtinskom većinom svih zastupnika.